Evo, dobro večer svima, 26.11.2018. godine, 65 nas ima večeras na webinaru, vjerojatno će se još neko priključiti, jer uvijek neka žurba, gužva u gradu dok ljudi stignu. I e, moje ime je Balint Varga i skoro svaki ponedjeljak, sada imam jako dobre zamjenike, koji su i bolji predavači od mene, Kristijan i Atila. Njima se zahvaljujem što uvijek me izvuku iz gabule kada ja nisam dostupan ili evo ovo što sam sad malo bio na prinudnom godišnjem odmoru. Odlična je bila hrana u bolnici 8 dana, super sam se proveo, puno dobrih doktora medicinskih sestara asistenata i jednostavno tamo uživate sjedite ili ležite ne morate ništa raditi poslužuju vas i super no dosta o meni zdravlje je dobro jučer i prekjučer smo bili u Veću i bilo je odlično jako dobra organizacija za najveću pohvalu čista desetka kao i u drugim gradovima i nastavljamo dalje. Ovaj tjedan ćemo u četvrtak u 18 sati, samo da dobijemo potvrdu, imati u Osijeku. A onda sljedeći tjedan ćemo odraditi Ljubljanu u Zagrebi, nisam još dogovorio o rijeku, vjerojatno rijeka ponedjeljak. Samo malo da vidimo datume, a to ne je još sljedeći tjedan. To će biti Deseti rijeka je plan, 11. Ljubljana to je rezervirano i srijeda 12. Zagreb to je plan. A sljedeći tjedan utorak četvrtog planiramo Suboticu, srijedu Novi Sad. Evo takav je plan. Kada budemo e, dobili potvrdu, Kristijan je danas otišao kući, onda ćemo objaviti plan za 12. mjesec, pa tamo negdje do 15. jel, mi ćemo u Osijeku napraviti još jednu završnu, predbožičnu, tamo negdje oko, možda čak vidim i 20. prosinac, to ćemo se dogovoriti. Uglavnom sutra ćemo praviti plan i dogovoriti, tako da e, znamo koje termine možemo odraditi pa znamo da tu negdje do 21. petak, 22. do Božića se može još nešto odraditi, neki individualni termini, a onda ćemo malo opet odmoriti. Webinari će ići, osim 31. onda mislim da nećemo održati webinar, a za ove ostale dane ćemo se dogovoriti, sad gledam 24. Je. dobro, da javit ćemo na vrijeme. A, koji dani će biti, i webinari, i svi sastanci Idemo o informacijama. Nešto smo čuli, nešto smo načuli, nekih novih informacija isto imamo. Pa ovako što sam se ja pribilježio, e, ima jedan projekt oko Moskve, o tome se sada jako burno raspravlja, pravi se plan, to je onako da se riješi prometna zagušenost u, sa aerodromima do centra grada i okolo Moskve. Kako budemo imali više informacija i dokle je projekt napredovao, sada se pregovara o tome, to ćemo vas obavijestiti i stavit ćemo u našu Facebook grupu. Što se tiče projekta u Emiratima, to nam je sada odnosno kompaniji privilegija, znači broj 1, najvažnija stvar. Znamo da su u četvrtom mjesecu ovi iz Emirata bili posjetiti Eko dva puta su bili u tom mjesecu, nismo znali da do nedavno da se potpisao ugovor, a u petom mjesecu su već vršene pripreme i u devetom mjesecu je snimljen onaj video neki su napisali da možda iz fotoaparata, dakle svakako je bilo, oni nisu htjeli da se taj video pušta, dok god ne budu potpisani svi ugovori, dok sa Arapima ne konkretiziraju sve detalje. I sada je pušten, danas sam na Vimeo stavio u našu grupu, na onaj CC možete se uključiti ako vam automatski ne idu hrvatski titlovi. I drugi titlovi isto, znači na engleski i neki drugi jezik, vidio sam da ima tamo neki 15 -ak. I od sada oni tako rade da e, i te titlove isto jako brzo dobijemo na više jezika, mislim kompanija Skyway Capital, jel? Se stvarno trudi o tome. I tamo možete znači saznati detalje o projektu i u četvrtom mjesecu sljedeće godine znamo da će ići taj projekt da bi trebao biti završen, predan na korištenje, a ujedno ti 25 km će biti i testna staza i komercijalna staza. Zašto testna? Jel? Zato što u tim uvjetima treba testirati, znači to je u realni uvjet, pravi putnici, ljudi, vozit će se i tamo će raditi ta testiranja i vjerojatno i u Emiratima trebaju dobiti te dozvole homologacije i tako dalje. A na toj stazi 25 km će se i testirati junibus koji juri do 500 km na sat i 500 km na sat će i tražiti dozvolu. A Junitski je rekao da će zato biti potrebno tako oko 6-7 mjeseci po njegovom mišljenju da se dobiju sve dozvole što je jako brzo, jer je to ipak nešto izvanredno, znači brzinu od 500 km na sat je za neko vozilo koje ide na asfaltu ili na pruzi, ipak nije to avion i bit će dobro ako za to vrijeme dobiju sve dozvole, znači tamo negdje do jeseni bi se mogli voziti sa Unibusom, u realnom komercijalnom putničkom prometu. Inače, na, u Emiratima se radi onaj drugi projekat, nije još službeno rečeno, ali Junitski je u biti rekao da su naručili 100 milijuna tona betonskih blokova u Abu Dhabi i da su počeli raditi one umjetne otoke i zgrade na to. Ako niste još znali, tamo je onaj pjesak, onako nije, nije, nisu kao kristali nego okrugli i tlo je podložno znači pomicanje i z, z, u tog razloga trebaju te silne betonske blokove da osiguraju da bude čvrsta podloga, da čvrsti temelji da kasnije ne bude problema. Ali tu je mi račani imaju već iskustva u tome tako da će zajedničkim radom to raditi sa njihovim projektantima, stručnjacima i geodetima. Tako znači da već u petom mjesecu bi mi mogli onda ići u Dubaj da se provozamo i da poslikamo malo te detalje. Što se tiče San Marina, evo da baš pročitam San Marino i ujedno i San Bernardino u Švicarskoj krajem studenog je zakazan sastanak u Minsku to je znači ovih ovaj dana sa specijalizantima dizajna ureda i juniorsko kako bi razgovarali o ovom ciljanom projektu čitao sam da se rade već tehničke analize i za jedan i drugi projekat, a to znači da bi uskoro tamo počela e, gradnja. Znači i San Marino u Italiji i Bernardino u Švicarskoj. A čuli smo da je San Bernardino e, povećan taj projekt, jer i Skywayu i Švicarcima je isplativije da bude malo veći projekt, znači osim ti 2,5 km, Će još nešto dograditi. Nisam rekao još za emirate u projektu, e, vidjeli ste neke slike što smo objavili. Da se tamo radi, znači osim te pruge, e, bit će izgrađen e, taj edukacijski, e, edukacijska zgrada gdje će nositelji ciljanih projekata u gradovima mo, tamo dolaziti na edukaciju. Znači, ti ljudi koji će voditi projekt, voziti ta vozila, ajmo tako reći, narodnim jezikom, oni će ići tamo u Dubai na edukaciju i još će biti tamo zgrada koja će omogućiti primanje raznih delegacija širom svijeta. I tako da će i u ekotehnoparku Marini Gorka i u Dubaju biti omogućeno potpisivanje ugovora, dogovori, znači pregovori oko ciljanih projekata. I gospodin Junicki je rekao da više desetaka ciljanih projekata su sada već u potpisu, pregovorima, dogovorima, a sljedeće godine bi 10 do 15 mogli i izgrađivati osim znači Emirata, San Marino Bernardina, San Bernardino, u Nigeriji se sada pregovara sa novim projektima i u Vijetnamu konkretno su dali tri projekta gdje će se graditi. Ako neko ide u Vijetnam može to posjetiti. Prvi projekt je Dong Mo Park, ja ne znam gdje se to nalazi. Drugi je Hanoi, to mi je poznato. A treći Hoći Min City. Znači to su ta tri projekta od onih 10 koja su sada otkrili gdje će se graditi. <tavio> uh, imamo jednu informaciju uh, ako najđete na web stranicu Neironix. Uh, prodaju se Skyway tokeni za 1 dolar službeno smo dobili danas, evo prije sat vremena sam pročitao od Kudrašova direktora Skyway Capitala, da je ta stranica prevaranska, da nema nikakve veze sa Skyway. Tako da pripazite da sve što je izvan Skyway Capitala bilo dionica koje se nude po većim diskontima, bilo nekih tokena, nemojte nasjedati, obavijestite svoje suradnike. Jako lijepo zvuči, ta stranica je prevedena službeno na desetke jezika, čak i na kineski. Čovjek se jako potrudio, ali poduzet će iz kv neke mjere koliko budu mogli da se ta stranica blokira. Uglavnom za 1 dolar tokene prodaju i pazite na takve stvari. Kad smo kod tokena, Uh, pred prodaja pred ICO je produžena još mjesec dana, a ako su 26.10. počeli, znači 26.12 bi trebala završiti. Što to znači, da oni ljudi koji su prvi investirali 2014. sad smo saznali da su neki 2013. dok još i nije bilo holdinga, su potpomagali da prvi 50 tisuća ljudi će moći zamijeniti, zato je njima sada produžen, maksimum 100 tisuća dionica u tokene. A prvih 5000 tisuća investitora će moći tokene i prodati, a nakon toga, znači po meni 26.12. poslije Božića, će biti omogućena prodaja tokena na našoj web stranici Skyway Capital, i to će biti službeno objavljeno u vijestima i bit će u Skyway Capitalu mogućnost. Dakle, samo preko Skyway Capitala smijemo kupiti jer sve ostalo je pitanje šta ćemo dobiti. Ili ništa ili će vam poslati neke tokere izmišljene ili možda svoje i to je jako važno. Što se tiče interneta znamo da ako negdje ima prevare i varka, to je na internetu uvijek i jako treba biti pažljiv sa time. A, I te tokene, jel, to će, pošto je na bazi Ethereum-a, vjerojatno će svako od nas trebati otvoriti neku Wallet, neku adresu gdje će oni to poslati. Ali zato će biti vremena od kupnje do realizacije do slanja. Oni se vjerojatno neće odmah ni žuriti poslati na vaš račun jer to se obično radi kada se već završi ta prodaja. Znamo da je izdano milijarda Skyway tokena. Pa ja ne bi volio tu stranicu reklamirati, ja ne znam da napišem ovdje, da stavim, ali e, neironija.io tako, tako ide e, uglavnom sve ostalo što je izvan Skyway Capitala ili Sviga jel, to je ova druga kompanija koja prodaje dionice i tokene je sigurno znate da da je fake stranica i da se ne smije tamo kupiti. Onda, dotakli smo se dividende, ja sam stavio onaj matematički izračun, znači to je samo šablon po kojemu će se isplaćivati, tako da se nemojte držati, sve ovisi o prometu. E, gospodina Maslova su pitali na koji način će se isplaćivati, ne znam da li me čujete, malo ste se utihnuli da vidim, a ovaj internet, ok, dobro samo da imam potvrdu. Dakle, dividende će se po toj računici. Znači, ako kompanija na primjer napravi u jednoj godini 66 milijardi dolara prometa, 10% zarade, čiste zarade, znači kompanije, iako iskreno ja ne vjerujem da će Skyway raditi sa toliko malom maržom, ali evo Maslov je išao onako konzervativno, ja mislim da tu marža barem treba biti 30% ili možda i više. Građevinske kompanije, ove naše barem rade sa puno većom maržom i 50%, jel? Uglavnom neka ostanemo konzervativno 10%, to je 6,6 milijardi. I onda znači izračuni ako imate 100.000 dionica, da ćete dobiti 1000 dolara. Znači on je napravio računicu kako sa 100.000 dionica možete dobiti godišnju dividendu koja će se isplaćivati negdje tamo četvrti, peti mjesec, tako su najavili, da dobijete 1000 dolara. Znači ako imate milion dionica, u tom slučaju ako promet bude 65 milijardi, dobit ćete 10.000 dolara godišnje dividende, što je sasvim za naše prilike dovoljno da čovjek ima jednu solidnu mirovinu. Ako imate još vašu mirovinu ili plaću, radite, onda će to biti samo ekstra. Jel? A sada, ako bude pola od toga, onda izračunajte, znači za 100.000 nećete dobiti 10, odnosno 1000, nego 500 dolara godišnje dividenda. Koliki će biti promet u sljedećoj godini? Da, 10% je procjenjen dobi, da, možemo tako ispravnije reći nego marža, tako je, da. Hvala Damire što si me ispravio, jer znači kada isplate sve plaće, materijale, izgradnju i tako dalje, ostane 10% čisto dobiti, onda toliko će biti. Ne možemo računati da po kilometrima, jer tu su i prateći objekti, evo vidite da grade sada te smart city, to je milijarda i pol dolara, znači tu će biti možda 5-10 kilometara dionice, jel? Znači tu ulazi sve, i od pratećih objekata do stanica, znači sve to, a kasnije će dividende biti i od prometa prodani karata. Ja ne znam u ova dva projekta koliko je Skyway sa kojim postotkom će ići, ali recimo onaj projekat od Sankt Petersburga preko Moskve do Vladivostoka, ako bude išao sa 30%, a 70% Ruske banke, onda će to biti odlično. To će biti, ja ne znam koliko, stotina milijardi dolara, to je ogromno tisuća km, i to brze pruge, vjerojatno će tamo i teretni staviti, poslije naknadno ili odmah, to, to, to će biti super. A što se tiče dividende, nama je najvažnije, to što sada se kreće, da ćemo mi vlastite ciljane projekte imati onda onda je to u 100% u vlasništvu SkyVea, znači automatski poveća vrijednost kompanije dionice na burzi i naravno dobit će biti tada puno veća. Ništa se ne govori o onim kombo paketima 20% token. 80% dionica, zato ništa ne spomenjemo. Kada budemo dobili informaciju, onda ćemo znati, ali znamo da će se tokeni moći kupovati i rekli su da će svima biti ista cijena. Znači kupite 10 tokena, platite 5 dolara ili kupite 1000 tokena, platit ćete 500 dolara ili milijun, jel? Oni predviđaju da će to prodati tamo negdje do sedmog mjeseca, znači u trećem kvartalu 2019. Vidit ćemo milijarda tokena, nije puno ako gledamo kripto svijet. Pa prvi Smart City u Abu Dhabi, -u to znamo, imamo i onaj PDF i Unitske to rekao sada, jel? Znači sve tamo. Onda e, imamo informaciju, to sam mi objavio, niste puno reagirali, nije ni toliko sada nama to važno, važno je Skyway Capitalu, da je Skyway Capital proširio djelatnost, i više e, naziv neće biti First Skyway Invest Group, nego Skyway Capital INC. Znači, e, na, to, to je sada Skyway... Kapital znači, oni su sada proširili djelatnost. E sad, zašto su to morali raditi? Prvo zato što je potpisan novi ugovor sa junitskim za ciljane projekte. Znači, nastavlja se crowdfunding. I moći će neke šire djelatnosti raditi. A za koji mjesec ćemo imati mogućnosti u back officeu u dati nalog za nasljeđivanje i prijenos dionica, što sada ovog trenutka nije moguće. Čak i za ove maloljetne osobe su rekli da trenutno to ne možemo prenijeti, koji su postali punoljetni, i da se strpimo malo, a upravo je to odgovor, znači ovaj Skyway Capital Inc. će to biti u mogućnosti da napravi. Onda vidjeli smo našu novu web stranicu. Nadam se da ste ju pogledali. Jako je lijepo napravljena. Ima na hrvatskom. Evo, mi smo se iznenadili. Jer tražili su od nas da napišemo neke stvari i niko nije htio i onda Irina Volkova već bila ljuta i ajde reko ja našu familiju brzo javio Miroslavu i evo nismo ni znali da ćemo biti na web stranici tako je ispalo i eto vrlo zgodno ali na 23 jezika i sada e, imate službenu web stranicu koju možete dati ako pošaljete refera link vaš oni znači mogu vidjeti sve te informacije Uh, Igor Zorić pita da li ćemo biti u mogućnost da konvertujemo naše već postojeće dionice u tokene. Ja mislim da ne. To vrijedi samo za prvi 50.000 ljudi, ali ja to iskreno ne bih ni napravio. Ja mislim da u ovom trenutku naše dionice je bolje ostaviti, ako neko hoće tokene, pa ja mislim da će se moći uzimati vrlo mala količina, možda i 10 komada ili jedan komad, nemamo još tu informaciju službeno, tako da ne znam. Ako cijena dionica poraste na recimo 10 dolara, a imamo no, dionicu dividenda, ne. E, e, dividende vam nisu. E, znači, ako cijena dionica naraste, to ne znači da će dividenda. Kompanije koje tako rade koliko ja znam nisam neki stručnjak, ali koliko imam informacije, recimo evo Tesla sada tu se vrti i 250-300 dolara, i oni nemaju tako ogromnu dividendu. Uvijek kompanije jedan dio daju u vrijednost a onda upravni odbor uvijek odlučuje koliko će se dionica isplatiti van. Jer kada isplate dividende, pardon, kada isplate dividende, to znači da je kompanija napravila minus. A kada ulože u vrijednost dionice, onda je to plus i ostaje vrijednost i povećava se vrijednost dionice. Tako da ako sada izlazimo sa jednim dolarom i na primjer za godinu dana imamo vrijednost 2 ili 3 dolara, neće tri puta biti veća dionica. Da li će postota procjene, dobiti fiksni, će oista vosti uspiju s Skyway, Skyway Capital. Nema veze s Capital znači Skyway Capital nam neće isplaćivati dividendu, to, to će raditi GTI. Znači Global Transport in... in uh, sad ste govodili. GTI, znači matična kompanija koja uh, objedinjuje znači i holding unutri i gradnja i ekotehnopark i sve. Jel? Investment, da. Uh, <tuh> Fiksne? Da, nikada neće biti fiksno. Uvijek će biti o prometu, naravno. Jel? Da li ulaganjem u osnivačke dionice ulazi potencijalni profit od Hyper U, koji će se graditi? Evo, Anči je postavila jedno pitanje koje sam ja htio dati u odgovoru i to ću vam reći malo kasnije. Evo, reći ću samo jedan dio odgovora mi koji kupujemo sada osnivačke dionice, zato kažem one su najvrijednije. Ljudi će plakati, vrištati za koju godinu što nisu uzeli. Ja kažem, svako onaj koji sada uzme još jedan paket sebi, bit će samom sebi zahvalan za godinu dvije. Jer sve što Skyway kompanija bude u budućnosti radili, uvijek će jedan dio dobiti od svih projekata, od svih prodanih karata ići u dividendu i to u osnivački kapital. Znači, vi ćete uvijek imati. Ako sutra dolazi novi investitor, on neće moći kupiti osnivački kapital, moće samo kupiti na burzi. Ha, to će biti 1 dolar minimum, jel, ili više. A mi sada još uvijek kupujemo za cente. Da, ima tu privilegiju. A on će moći kupiti ciljani projekt gdje će od tog ciljanog projekta imati dobit, a mi ćemo imati od svih. A za Hyperju, evo možemo sad odmah dati odgovor, e, bit će ponuda da sudjelujemo u provedbi super brzog prijevoza 1250 km na sat, to znači da ćemo imati e, još jednu mogućnost ulaganja baš za taj Hyperju jer to će biti dosta skup projekt. Iako u Emiratima znamo da u trećoj fazi tih 60 km ide Hyper U, znači u tim cijevima i to će isto biti prvi pilot projekt, a kasnije oni namjeravaju spojiti Abu Dhabi i Dubaj, a to je još onda 60 km, nekih 130 km je udaljenost između ta dva grada, a vjerojatno zračna linija 120. Znači, imat ćemo mogućnost samo u taj Hyperju ulagati. U zadnjoj fazi, ono što znate da ja ne, ne volim spominjati jer ti je to stvarno i za mene previše futurističko, je junitski ima ono, onaj projekta, projekt koji e, ide onaj prsten oko zemlje i da se teret prevozi znači tamo i to je Junitski rekao da će svi ljudi na svijetu htjeti ulagati u taj projekt jel? i to će biti najveći projekt ako se jednog dana ostvari ali to ne vjerujem da će biti u sljedećih pa pet godina sigurno neće a možda u, nju u deset jel? dividenda ide na dionice bez vrijednost dionica jedna je četiri polikoste sjeća dividenda je 20% od neto dobiti kompanije. Znači ako kompanija ostvari neku dobit, milijardu, onda 200 milijuna isplaćuje u e, dobiti, u dividendu. E, još jedna informacija koju ne smijemo zanemariti, a već smo je spomenuli, 12.12.2018. 12, u 21.59. To je zadnji trenutak kada ćete moći kupiti paket u 12. fazi. Nakon toga, znači već u 10.00 će se automatski prebaciti u 13. fazu i ona će biti rascijepkana. Znači rekli su da će e, ta faza e, će se smanjivati diskont. Znači po mojoj procjeni sada ćemo imati oko 25 do 30% manji broj dionica za isti novac. A možda nakon 2-3 mjeseca će opet to na 25%, posto pa 25 i tako da e, dođemo do one 1 naprema 20. A po tome ja pretpostavljam, mislim da sam to i napisao u grupi neki dan, da 14. i 15 faza će onda biti prodana, što je svaka čast da nije prodao 13. i 14. Nego e sad bi bilo ono baš žalosno, pa i oni znaju da bi bilo teško prodati 15. fazu sa malim paketima. Jel? <kuh> Evo Igor postavlja odlično pitanje. Još uvijek nemamo nikakvu informaciju za kupovinu paketa, ali ja mislim da je sada vrijeme da postavimo to pitanje jer imamo evo još 15 dana. Ja ću zamoliti Čabu da direktno Kudrašova pitamo, jer meni je Kudrašov rekao gdje u Minsku kada smo bili, ja sam ga pitao. Rekao je da je moguće i da će to objaviti da ponovimo pakete iz ranijih faza. E sad, od onda nam ništa nisu nikakve informacije. Evo ja sam prije sati pol gledao još na Skype-u u našoj grupi za regionalne voditelje. Samo je bila ta informacija za ovu web stranicu da je fake, znači da pazimo da ne kupujemo slučajno Nešto. Odnosno da ne platimo, a nećemo sigurno ništa dobiti. Ako bude ponovljena faza, ponovljeni paketi za ove faze, onda će to biti objavljeno. Ako ja budem znao, čim budem saznao, ja ću to odmah javiti. Još nisu ni brojčanik stavili, tako da ima, ima ovaj, interesa, ima iskreno, pa gdje god sam išao, pričao sa ljudima, svi sa nestrpljenjem i svako bi kupio jednu ponovljenu fazu. Mislim, to je stvarno isplativo, ja sam onaj u prošli puta ponovio onaj paket od 1800, taj biznis, i 549 tisuća dionica je jel, bilo. Tako da, sada je to koliko 90 5000 dionica, jel? I sada, evo Matija me podsjeća, upravo to mi je zadnja ovdje informacija, ostavio sam na kraj od novosti, da možemo rezervirati pakete. Znači, zadnjih pet dana, nemojte sad ostavljati baš zadnji dan ili predzadnji, vi možete rezervirati pakete na način da izaberete jedan paket, osim Inotransa, on se ne može rezervirati sve ostale pakete, i ono je od 25 mjesečno i ono je od 50.000 tisuća dolara, odjednom ili 150 tisuća iz tablice, izaberete paket, uh, idete da plaćate kao putem banke ili, ili, nekim drugim procesorom, možete na ADV cash, na primjer, tako smo radili prije, i sve poklikate i ne platite ga na kraju, on će vam biti rezerviran, bit će vam pod moje rate stavljen i onda će te moći nakon, u roku od 23 dana platiti prvu ratu i da bude plaćen paket. Nekada ostave te pakete još 5 do 10 dana, ali garantirano do, 24. dan Znate da se ne može. Nema veze, ako ne radi ADV Cash, vi možete na taj način aktivirati i rezervirati taj paket. Imamo e, napravljen dokument kako se radi ta rezervacija i to ćemo staviti ovaj, za koji dan u našu grupu da si svi mogu. Sad još nema smisla, ali tamo negdje od... 5. 6. do 10. 12. znači između 5. i 10. 12 je najbolje napraviti te rezervacije. Možete i više napraviti rezervacija, pa ćete vidjeti kako stojite sa novcem, koji paket možete pokrenuti i da, da vam ostane u ovoj fazi. Naravno, ako bude obnove pakete, onda će to biti interesantno, ali osim toga se može rezervirati paket. Ako bude obnove paketa, Inotrans paket se mora u cijelosti kupiti. Da, da. Inotrans mora u Znači, 1000 dolara to, to se mora. Danas smo, prije 5 sati, sam imao jednu ovaj, suradnicu koja je kupila Inotrans i on se, on se mora odmah platiti. Hoće li se moći rezervirati paketi koje smo već ponavljali u prošlim obnovama. Pa ja mislim da će se moći ako bude. Aha, e... a, dobro, sad sam shvatio. Znači one koje smo ponavljali da te rezervira, a ne, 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 ne može se. Rezervirati pakete ćete moći samo u ovoj 12. fazi. E, Inotrans se ne može znači, rezervirati, to se mora u ovoj fazi platiti. Znači do 12. u 10 sati Inotrans baš morate platiti. Neće vam ostati u back office -u. E, webinar se snima, kliknio sam. Da li možete povesti koja je razlika između ulaganja u dionice, tokenete, hibridne pakete? Pa ulaganje u dionice, znači osnivački kapital, imat ćete dividendu od svih i te dionice idu van na Tokijsku i Londonsku burzu. Nakon toga ih možete prodati ili ih ostavite, ono što ostavite ćete imati dividendu. Ako ih nekom prodate, taj koji kupi, taj će imati dividendu. Tokeni nemaju dividendu, to je kriptovaluta i tu ćete imati samo na vrijednost. Ako ih kupite po pola dolara, dok se prodaju sve izađu van na neku od kripto burzi, ostvarujete dobiti prodajom, znači ako ode na 2 dolara, na 5, na 100 dolara, svašta može biti. Može biti jako ozbiljan token, jel ima ozbiljnu kompaniju. A Hibridni paketi su spominjali da će biti, znači, to će isto na kripto burzu ide. Ali ima e, polog dionice 80% i 20% e, token. E sad tu nemamo konkretne informacije i ne znamo kakve će dobiti biti. Osim na povećanje vrijednosti to znamo. E, preko tokena će ulagati u ciljane projekte. Znači tu namjeravaju 500 milijuna dolara skupiti. To je za barem deset dobrih projekata, a možda i više. I to znači da ćete imati u tome vrijednost u tim ciljanim projektima. Junitski je rekao da će u buduće investiranje ići samo putem tokena, jer je puno brže, jednostavnije i riješi se za 5-6 mjeseci neki projekt. Čim se skupi dovoljno novaca za projekt, on ide u realizaciju, izgradnju, i stvar je riješena. E, Skyway želi više stotina vlastitih ciljanih projekata imati. Znači u sljedećih deset godina možda budemo imali i sto, dvijesto, možda i više ciljanih projekata. E sad koja je strategija preporuke? Pa ja mislim da je najbolje svugdje imati, ali najveći kapital imati u dionicama jer je to dugoročno i najstabilnije. Za one koji žele malo trgovati, tredati, njima su tokeni idealni, jer kada uložite u token, završi se taj ICO, ide van na burzu, vi imate novac koji u trenu možete prodati, pretvoriti u Bitcoin, kasnije u neku fiat valutu, znači nemate Nemate zaključanu investiciju, znači imate otvorenu. Anet Martinsone. Da, ona je jedna super cura, odlično radi te prezentacije, ona radi preko sviga, jel? nije preko Skyway Capitala. PDF o rezervaciji paketa stoje već u grupi Files. Da, da, znam Kristijane da to stoji, ali ono, ponovit ćemo da tu bude blizu, ali tamo svako može naći. Mi koji imamo recimo samo 18.650 akcije, nama dividenda ne znači ništa. Pa znači, bit će neki džeparac, možete ženu odvesti na večeru i bit će nešto. Ali za dividendu neko pa, evo, Vidjeli smo koliki promet treba napraviti sa 100 tisuća, a sa 200-300 tisuća ja mislim da ćemo za 2-3 godine imati solidnu e, mirovinu, da čovjek može živjeti od toga bez problema. Ako ste skupili pola milijuna ili više, onda je to samo još plus. 80% osnivačkih dionica, ne o, te te e, kombinirane pakete će ići na ciljane projekte. Znači to nisu osnivačke dionice i možete samo ovdje sada kupovati. Znači ako bude taj kombo paket o kojemu su i Suhodeje pričao puno i, i Maslov i, i ovaj, e, oni su govorili 20-80, ali ja mislim da oni još to tu malo kalkuliraju kako će, šta će, zato i ne daju informacije. Kaže dragan pita da li se nešto zna u kojoj su fazi projekta u Indiji. Pa u Indiji neslužbeno onaj projekt 926 milijuna dolara on se gradi. Da li se oni očekuju sljedeće godine da budu završeni. Ne, taj, taj projekt sa tri godine će se graditi, ali pošto tamo ima tri projekta možda bude nešto je već i sljedeće godine i kako budu neke trase puštali, završili, oni će pustati to i u pogon, a znamo da će u Indiji proizvoditi Unibus. A u Emiratima isto žele imati vlastitu proizvodnju. Pita Josip da li bude ograničenje i limit po prodaju dionica kada izađemo na burzu. Govorilo se o tome da se zaštiti šest mjeseci, da bude neka zaštita, ali nešto u zadnje vrijeme ne spominju to i po zakonu ja mislim da neće to ni moći napraviti. Mislim da ćemo ako imamo milion dionica moći prodati. Stedi 1000 će se moći kupiti na rate prije 13 faze. Da, on se može kupiti sada stedi tako da to nema nikakvih problema. A star se ukida, e, nisam tu informaciju još nigdje dobio, ako ste negdje pročitali ili na nekom webinaru, ja stvarno ne znam o tome kaže Anete da za Moskos projekta fali još 700 milijuna dolara za realizaciju i da je to godišnji promet od karata procijen na 1,2 milijuna dolara. Pa to je stvarno da. Ja sam vidio da ima taj webinar, danas sam ga vidio, ali nisam poslušao. Ali evo, hvala za ovu informaciju. 700 milijuna dolara to nije tako veliki novac za taj moskovski projekat. Do banke isto mogu isfinancirati, ruske. I naravno mi sada to ne možemo, za nas je veliko, ali evo, ovi u Emiratima su oba projekta preko milijardu i pol dolara. <coughs> Mikele, kupio sam Inotrans u desetoj fazi, ako nam dozvole opet ponoviti kupovinu u toj fazi, da li nas odobrava broj dionica koje smo dobili preko one treće uplate. E, Mikele, ne znam odgovor na to pitanje. Ja ne znam da li se Inotrans mogao ponavljati. Koliko se sjećam ako je neko to pratio malo? Jer ja Inotrans pakete nisam uzimao, ja sam uvijek uzimao ove veće narate. Nemam osobnog iskustva i ne mogu se sjetiti da li smo ih mogli ponavljati ja mislim da ih nismo mogli ponavljati evo da evo i marica i jela kažu da da oni se nisu mogli ponavljati odličan je dio ostalo bezbijedila ruska banka to znači mi da će postojati još neke dionice ne znam koji će njihov status biti jer će oni na bersu pa, bit će te, znači, oni su to, te miješane dionice i, da, hibridni paketima, razumio sam, izgleda da će, ne, neće ići na ovu londonsku i tokijsku, nego baš zato, kada neko izda neke tokene ili, znači, kriptovalutu, kojine, oni mogu imati zaleđenu neki projekat, zlato nešto treće, neki proizvod, jel? Samim time ima veću vrijednost i on ide isključivo na kripto burzu. Što je odlično, jer tamo je odmah likvidno i možete prodati. Ali tamo ne vjerujem da će davati dividendu za te hibridne, jel? Ili ne znam nija kako će to i to stvarno. Nisam imao još doticaj sa takvim, hibridnima, ali što se tiče cijene, znači to je sigurno da će ići gore i ako neko danas uloži u tako nešto, vrlo brzo će moći doći do profita. Zato uvijek i maslo to spominje, osnivački kapital to je dugoročno, to se ne prodaje, to je kao kada ste naslijedili zemlju, pa ih ne želite prodati, makar nude pet puta veću cijenu, jel? jer to ostaje trajno vlasništvo, dugoročno, a ovo za trgovanje, ja isto volim nekada otići na hit BTC, pa kupim neku kriptovalutu, prodam, kupim 100 tisuća, na drugoj prodam, zaradim 30-50 dolara, čisto onako kada imam vremena na to. Link a tom webinaru, Anete Pa, nama su rekli da ne smijemo stavljati od sviga. Znači to je u našoj grupi je samo za Skyway Capital. Ali na, na zidu si svako može. Ovaj, ili si pošaljite jedni drugima, ali eh, ja ne bih volio da kršim pravilo. Jer eh, da se drživo ovaj, više, više dogovor nego pravilo znači samo Skyway Capital oni isto prodaju dionice svih ali na neki način oni su nama konkurentna a, firma <laughs> znači evo zato zato ne stavljamo isto kao što i ne stavljamo reklame danas je neko stavio reklame neke druge kompanije pa sam zato taj post i obrisao mislim nema smisla da se razvodnjavamo i da pravimo cirkus u grupi tako da to uvijek ćemo obrisati ako vidimo tako neke reklame. I nemojte se nekada ljutiti ako ne dozvolimo neki vaš post koji stavite u grupi, jer možda sada baš evo, do Beća se vozi 5 sati, po kiši, po mraku i teško je gledati onda šta se nudi na Facebooku i voziti na autocesti, tako da ne možemo nekada dvije stvari odjednom raditi. Ne, iduće godine na Tokijsku i Londonsku burzu kompanija sigurno neće izaći. Logički trebamo razmišljati da ste vi vlasnik, da ste vi unici, da li bi izašli van sa jednim projektom na burzu. Stavite jedan dolar i onda sutradan vam vrijedi 10 centi. To je nelogično. Uh, napravili bi 10, 15, oni se neće ni žuriti izaći van na burzu, nego žele ojačati da izađu sa jednim, a stvarna vrijednost možda bude 1,5 ili dva i puno je ljepše kada izađete na, na burzu i onda prvi dan ode kao što je Snapchat ili tako. Ne Nećemo mi ići sa 1 na 17 dolara ili ne znam koliko. Ali nek počne rasti. To je, to je ono važno. Mi znamo da e, velike svjetske financijske institucije, e, ti fondovi, će preporučiti Skyway svojim klijentima, svojim ulagačima, kada izađe van na burzu. Znači, onda će im preporučiti za 1 dolar, jer kada kompanija izađe na takvu svjetsku burzu, onda je već pokazala da zna, da može, da ima snagu, i nas, sada već između 350 i 400 tisuća, ne znamo točan broj, ulagača ima. I pa naravno da imaju, to je Junicki od početka govorio, da oni nemaju iskustva sa burzama i tu će angažirati najbolje koje mogu, naći savjetnike koje će naravno dobro i platiti, ali ne možete vi izaći van na burzu. Kao što na sudu se ne možete pojaviti bez odvjetnika. Jer i najgori odvjetnik je bolji od e, naj, najjačeg osobe koja nije odvjetnik. Tako da to je. Igrate tenisa profesionalce, nema šanse da mu oduzmete i jedan pojed. To je tako. Pa mi znamo u Njemačkoj, o, u okolici Stuttgarta, i to kada bude tamo vidljivo, onda ćemo poslikati. Nešto je neka gradilišta, jesu već slikali naši suradnici u Njemačkoj, ali ne znamo još konkretno. Sada ćemo uskoro dobiti još, evo sad smo znači za Vijetnam dobili projekte, dobit ćemo još i za konkretne adrese u Indoneziji, pa možda i u Indiji još neke projekte, ali nama je sada bitna i Europa, evo Italija je jako zakoračila, u Italiji će biti puno ciljanih projekata, Mene je oduševio onaj projekt što će ići iz Budimpešte, preko Slovenije, pa dolje, ne znam sada, je li Milano ili Rim, sve jedno je, ali to će biti, evo, malo da uđe u naše područje, a onda ćemo se mi zalagati za Budimpešta, Seget, Subotica, Beograd, dolje do Skoplje, pa do Atene. To će biti sve sada. Mi sada ovako lijepo pričamo, kao što su oni prije 3-4 godine pričali, kako će ekotehnopark, kako će biti prava vozila tamo demonstrirano, a sada je nama normalno, odemo tamo i provozamo se, jel? SV coin, info, aha, to je Skyway coin. To, vidio sam tu stranicu. Uh, Skyway coin, znači neko se sjetio da tako nazove svoj coin i izbacio. Nema veze še našim Skyway-om, jel? Australija, nisam čuo nove informacije sada o Australiji. Tamo, tamo je Roadhook i oni oni rade isto aktivno, ali sad nove informacije ne znamo. Pa trebali bi prije 2.30. 2040. bi trebali izaći na burzu. Nećemo morati toliko dugo čekati. Da li postoji informacije o Budimpešta, Slovenije i Milano? jako nestrpljivo čekamo tu informaciju, pa kada se budemo vidjeli sa nekim, onda ću pokušati dobiti neke informacije. <laughs> Mirjana, znaš da se ja malo volim i šaliti. Realno u 2020. mislim da kompanija može izaći na burzu i sada, sada je tako gledamo da, da može. Da. <clears throat> Nije sigurna stranica, da pogledamo. Aha, Skyway coin. Da, da. Pa da, to je neki Rus napravio i tako da. Forum i tako Pa to je nečija stranica, privatna stranica. E, neki moji suradnici su našli da iz ranijih faza se može kupiti. Vi napravite svoju web stranicu, stavite te pakete i onda ne promijenite informaciju čovjek odustao od posla, a ostao je, platio je hosting i stoji mu tamo. Što pre sa Kudra za obnovu paketa? Znači, Miki želi jedan novi paket, 500 dolara mjesečno, pa dobro. Ok. <laughs> e, a nikada ne znamo ko je taj Miki. Ne napiše ni mail adresu, ne znamo ni odakle je. Ako može, Miki, nek napiše svoje ime da znamo ko nam toliko pitanja puno postavlja. Uvijek konstruktivna pitanja i dobra. Miki Maus. <laughs> da. Pa evo, a Milan, aha... Onda dobro, onda znamo <laughs> ko je Milan. Dobre. Ha evo, mi se raspričali 20 sati i 57 minuta, ništa od naše prezentacije danas, evo, sada smo je nekako prošišali, ali ja mislim da ste već i čuli. Iduća godina sigurno bez izlaska na burzu, pa da, mislim da je malo, mala vjerojatnost da izađe, ali ko zna šta će se savjetovati. Pred kraj godine ima mogućnost, ima šanse, ali ja prije bih rekao 2020. Jer Iri i Netanđan je to rekla, i Vladimir Mastov je rekao da oni očekuju u 2020. Šansu kupimo pakete, tako je, Marica imali smo novu osobu. Provozati našu predsjednicu. <laughs> da. E, promjene kompenzacijskog plana nakon završetka 15. faze. N nemamo još Miloše ništa o tome. Ništa se ne spominje i o nivoima. A top ekspert najveće nivo. Dakle sve stoji kao što je do sada. Tako je da. To nije dobro, to je koji nastao, bude pomoćat sa našim kojinom. Ha, nažalost, ne možete vi zabraniti nekome da nazove uh, SkyWay, jav. To je, to je ime i tako. Već kad su htjeli zaštititi veće SkyWay kojim bio vani, to je lijepo zvuči ime Sky, tako da su to napravili. Dobro, evo, ja vam želim svima ugodnu večer. čitam. Da, nema više pitanja. Evo, 21 sat je za nekoliko sekundi sve nove informacije ćemo i dalje objavljivati u našoj facebook grupi sve što je pozitivno sve što vas, nas vodi naprijed čekamo sada i nove nivoje, bit će ih i ovaj mjesec i sljedeći mjesec dalje nastavljamo i evo još jednom ugodnu večer i čujemo se i vidimo se sa svima laku noć